Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo govoriti o novostima koje su se dogodile u Hrvatskoj u posljednje vrijeme. Slušajte ovako. Plenković bi od Milanovića mogao imati velike koristi ako postane predsjednik. Ministar otkrio nove detalje o zabrani rada. Nedjeljom. Prosvjedi u Crnoj Gori. Ljudi viču, Crna Gora i Srbija, to je jedna familija. Otkriveno je kako spašena djevojčica u Srbiji ove kuće koja je nađena. Da vidimo dalje što ima. Ovo je napravio golman Arsenala. Vratar Topnika poklonio gol Chelsea. Liverpool vs Wolves. 1-0 Mainz zabio za novu pobjedu i plus 13 ispred Leicestera. Vaterpolisti Srbije pobjedili Hrvatsku u Beogradu. Nova društvena igra izazvala pravu histeriju. Kako se zove? Ne znam! I nema novih vijesti za danas. Ako su vam se svidjele današnje vijesti, bacite like, subscribe i, na primjer, ovako, slušajte sad. Ako želite bolji video, morat ću doći do 50 subscribera i najmanje 10 lajkova u nekih tjedan dana na ovom videu. I ovako, šta mislite kako radi ova puška? Gledajte. Prvo, nategnuo sam i već, i onda ovako, pucate. Opet morate nategnuti, pucate. I puca puška u daljinu. I super je to. Ovo su bile današnje vijesti. Uskoro će doći novi video. Doviđenja.